Da mi u SDP-u smatramo da je nužno osigurati moratorij na kredite godinu dana, ali bez dodatnih kamata. Kako bi poduzetnicima pružili jednostavno sigurnost da nastave s poslovanjem, a građanima sigurnost da nastave sa normalnim životom, za životom bez straha i neizvjesnosti. Jučer je jedan naš kolega iznio jedan zanimljiv primjer građana. Inače, svakodnevno nam se javljaju građani sa svojim životnim pričama. Radi se o čovjeku koji je radio u ugostiteljstvu, koji je ostao bez posla, a tek je počeo otplaćivati stambeni kredit. Njegova rata je 3000 kuna mjesečno. Banka mu je ponudila odgodu. Dakle, ali ne i odgodu kamata. U 6 mjeseci on otplati 18000 kuna. Kako se na početku otplate obračunava samo kamata, tako mu je banka rekla da za ovu odgodu mu se obračunava kamata od 2000 kuna mjesečno. To znači da bi on odgodu samu trebao platiti još 12000 kuna. Pa recite mi, je li odgoda kada čovjek odgodu mora dodatno platiti još 12000 kuna pored tog kredita? Ili se to zove nekako drugačije? To se zove ekstra profit na tuđoj nesreći. I zato mi u SDP-u inzistiramo na zakonu o moratoriju na kredite. Zato tražimo da se o tome glasa sljedeći tjedan, kao što tražimo da se sljedeći tjedan uvrsti na saborsku raspravu naš treći paket zakona za pomoć građanima, onima kojima je u ovom trenutku najpotrebnija pomoć. Tu pomoć dijelimo na 3 cjeline. Dakle, naš paket se sastoji od 3 cjeline. Prva cjelina je obustava ovrha i pomoć blokiranim. Druga cjelina je mjesečna naknada za nezaposlene i stalne sezonce. I treća velika cjelina je zaštitni dodatak za umirovljenike i korisnike socijalne pomoći od 750 kuna mjesečno. Kod obustave ovrha i pomoći blokiranima, o tome će detaljnije govoriti potpredsjednik stranke kolega Lalovac, važno je reći da tražimo da se u ovom kriznom periodu ovrhe obustave i da se poveća iznos plaće slobodnog od ovrhe, kao da se blokiranim građanima izdaju kartice s određenim limitom potrošnje, te da se ukine onaj trošak korištenja online bankarstva, jednostavno kako u ovom trenutku ne bi bilo fizičkog kontakta. Što se tiče mjesečne naknade za stalne sezonce i nezaposlene, treba reći da je zbog zakašnjele reakcije vlade u zadnja 3 tjedna 20000 ljudi jednostavno ostalo bez posla. Oni također zaslužuju naknadu od najmanje 4000 kuna. To mi ovim zakonom predlažemo. Kao što predlažemo naknadu u iznosu od minimalne plaće, odnosno 3250 kuna za sve stalne sezonce, njih 5500, čija je mogućnost zapošljavanja u uvjetima ove krize u potpunosti dovedena u pitanje, te predlažemo naknadu u visini pola minimalne plaće, to je 1625 kuna mjesečno za nezaposlene, njih 100000 koji u ovom trenutku ne primaju apsolutno nikakvu naknadu u plusu. Treće važno poglavlje je zaštitni dodatak za umirovljenike i korisnike socijalne pomoći od 750 kuna mjesečno. Dakle, tražimo i predlažemo zakonskim prijedlogom da se u sljedeća 3 mjeseca osigura zaštitni dodatak od 750 kuna mjesečno za korisnike socijalne pomoći, takozvane zajamčene minimalne naknade, njih je 70000 u ovom trenutku. Tražimo da se zaštitni dodatak od 750 kuna mjesečno osigura za sve umirovljenike sa malim mirovinama, odnosno sve one koji imaju prihode ispod praga siromaštva od 1940 kuna po osobi, njih je u Hrvatskoj u ovom trenutku između 350 i 400 tisuća, te također našim zakonskim prijedlogom predlažemo da se RTV pretplata za te dvije najpogođenije skupine stanovnika, za umirovljenike i korisnike socijalne pomoći, ukine u vremenu trajanja krize. Još k tome, za sve najpogođenije skupine građana, pogotovo one koji u ovom trenutku ne mogu više plaćati najam za stan, predlažemo i subvenciju najma. O tome će detaljno govoriti naš predsjednik Savjeta za gospodarstvo Josip Tica. A ja samo na kraju želim pozvati da moramo u ovom trenutku djelovati brzo, jer najugroženije skupine građana ne mogu čekati. Ove mjere su nužne, stoga pozivam predsjednika Sabora da sljedeći tjedan stavi ove mjere na raspravu u Hrvatski sabor, da o njima glasujemo krajem tjedna kako bi mogli pomoći nezaposlenima, stalnim sezoncima, umirovljenicima, blokiranima, korisnicima socijalne pomoći, svima onima koji su u ovom trenutku zbog ove krize najugroženiji.